Planet Zemlja je treći planet po redoslijedu udaljenosti od Sunca. Zemlja je planet na kojoj živi mnogo biljnih i životinjskih vrsta, a među njima i čovjek. Planet Zemlja sastoji se od kopnenih i vodenih površina. Voda pokriva oko 2/3 zemljine površine i može biti sajačica ili tekućica. Kopneni dio sačinjava 148 milijuna kilometara kvadratnih. Planet Zemlja ima 7 kontinenta. Prvi kontinent je Antarktika. Ona je prekrivena ledom. Drugi kontinent je Afrika. Ona ima najveću pustinju na svijetu, Saharu. Treći kontinent je Sjeverna Amerika. Ona ima slapove Niagare. Četvrti kontinent je Južna Amerika. Ona ima rijeku Amazona. Peti kontinent je Australija. Ona je poznata po klopakanima koje možete samo pronaći u Australiji. Šesti kontinent je Azija. U njoj je najveća planina na svijetu, Himalaja. Zadnji kontinent, ili vam ga sedmi kontinent, je Europa. To je kontinent u kojem i mi živimo. Ima toliko stvari da ih ne mogu nabrojati, ali ću zaokružiti Hrvatsku. Svi ti kontinenti zajedno površinom bi mogli stati unutar Tihog oceana. To je naš najveći ocean, zauzima 1/3 površine Zemlje i proteže se na 161 milijun kilometara kvadratnih. Osim tog oceana imamo još Atlantski i Indijski te puno oceana. I imamo jako puno mora. Jonsko, mrtvo i nama najpoznatije Jadransko. Granica između kopna i mora zove se obala. Ona se pod utjecajem valova, plime i oseke stalno mijenja. Druge po veličini vode su rijeke. Najduža rijeka na svijetu su Nil 6695 km, Amazona 6440 km, Mississippi 6019 km. U svim zemljama svijeta rijeka su pridonijele oblikovanju krajobraza. Slijevanje vode s vrhova planina do mora stvara riječne doline i prenosi mnoštvo kamenja i pijeska te tako čini deltu koja je najplodnije tlo na svijetu. U Hrvatskoj je najpoznatija delta rijeke Neretve, odakle nam stižu prefine mandarine. I posljednje vode mogu biti slatke i slane, ovisi o mjestu i načinu njihova posnaka. Ovdje govorimo o jezerima. Najveća slana jezera su Kaspijsko, 393.900 km², Arelijsko, 65.500 km², a slatka Lake Superior 82.400 km², jezero Victoria 69.500 km² i jezero Huron 59.570 km². Jezera se još dijele i prema postanku. Tektonska, gorska, uska, štitasta. Ukoska u krateru može biti toliko vruće da se iz njega diže para. Jezera još mogu biti umjetna i uglavnom služe za opskrbu vodom. Nama je najpoznatije je Butoniga. Osim jezera imamo još i bezbroj potoka, bara i močvara na našoj planeti.